Sa vama Milani, idemo i danas ćemo se voziti sa Bulletom. Danas ću vam pokazati u stvari kako da nađete Bulleta u GTA San Andreas. Pod 1. Imate dva načina. Ja ću vam pokazati prvi. Ovo je moj Bullet, a i od mene zvezdica. Samo možete ga naći ako ste u San Fierro, ali se to on stvara. Kao što vidite, možete ga naći ovdje. Možete ga naći ovdje. Tu i na drugom mjestu. Vidite, ovo je moj nabuđeni. I možete ga naći gdje još. Ovdje. To ga možete isto naći. Tako što, ako neko ne zna, radite ovdje. Ako ovdje uradite sve ovako, sve tačno, znači ne sve, znači može biti jedno silver, dva silvera i eto. 3 silvera, sve vam mora biti zlatno da bi dobili Bulleta. A imamo još jedan auto ovdje u kuću, da ga vidite. Samo moram da ga čutim. Da ga pokažem. Moje nestao, nema veze. Gdje je ovaj? A nema veze, nema ga. Ali tu evo, tu je taj Bullet koji sam vam pokazao. I ako se do video, like, subscribe i vidimo se sljedećem klipu. Pozdrav!